I dobar dan svima. Danas su sa vama Rej Somođik i Dora Furjan. Za početak želimo svima sretan Uskrs. Danas smo za vas pripremili... Plesanje. Ma ne opet. Nego smo pripremili lovna jaja i bojanje jaja. Odlično. Molimo natjecatelje koji su se prijavili za Egg Hunt da kada ih prozovemo da dođu do nas, a to su... Simon Vincek i Dorian Vuk. A pa možeš sam. Tako je, Dora. Kude došao? Mary Premuš i Anja Kovačić. Dobro. Patricija Mikac i Emilija Kukec. Olivera Rak i Tinš Poljarić. I Nova Vidović i Anja Vukalović. Svakom timu smo podijelili boju, a sada molimo natjecatelje egg paintinga da kada ih prozovemo da odu do onog stola na lijevoj strani. A to su Ema Potrebica, Lucija Žimbrek Sandra Kopjar i Ida Težak. Sada je moja suvoditeljica podijelila natjecateljima početne zagonetke koje će im pomoći u pronalasku jaja. A ja ću vam objasniti pravila. Znači, svaki tim ima određenu boju tima koja odgovara jedinstvenim zagonetkama i jaju te boje. Kada pronađete jaje, molimo da dođete do nas i dobit ćete nagrade. Ako donesete jaje koje nije vaše boje, nećete osvojiti ništa. Mali hint na početku, jaja nisu sakrivena u WC-ima, učionicama i nisu izvan prostora škole. Jeste spremni? Krenite na 3-4 sat. A sada na naše umjetnike. Svaki natjecatelj je već izvukao dvije boje i jedan motiv koji moraju primijeniti na svoje jaje. Za ovaj izazov imaju 10 minuta, a kada vrijeme isteče, pokupit ćemo jaja i prema kriterijama će ih Nesa Ceglec i Ana Levanče, koji su dio našeg žirija, ocijeniti. Možete početi. Dok naši crtači crtaju, možemo uživati u glazbi Laura Kovačević i Filipa Kefilja. Prva pjesma za kraj od Lu Jakilić. I zatim druga pjesma Dođi od parnog valjka. Neke dane osjećam da stojimo s druge strane. Jezera na mjesecu vapimo, žedni smo jedno drugog, a ti me ne razumiješ, teško ti ta misao ubiješ u meni kao osobi. A s jedne strane te trebam, a s druge na sebe ne dam, kako sada ja. Neke dane uviđam da vidimo razne strane, ogledala je odrazi u njima. Nešto je jedno pored drugog, naše sjene jedna drugu ne prate onako tonka. Početak opet pokrene pitanje, da li da se borimo ili gorimo.
a s jedne strane te trebam, a s druge na sebe ne dam. Kako sada ja još te u meni imam za kraj, da si brizak, da nisi moj zavičaj, u kojem gradiću dom, bolje da svako po svom odabere. Još te u meni ima. A kad si tu još i glumi, što kad nismo zajedno? U mraku još ti se molim, ma proklet bio takav Bog. Još ne umerim za kraj, da si brizak, da nisi moj zavičaj, u kojem gradiću dom, bolje da svako po svom odabere. Još te u meni ima, još te u meni ima. Za kraj, za kraj, za kraj. Stišaj vjetar i zarobi nas do jutra. S tobom bi mogao letjeti. Znam da kasnim i da blizu nam je sutra, a s tobom bi mogao letjeti. Sklonit ću te iza zatamljenog stakla, da niko to drugi ne vidi. Kako letiš budno ispod moga krila, neka te niko ne poželi. Poludi kao ja u visinama, zatvori oči i ne bušatni, da zauvijek sa mnom bi letjela. Poludi kao ja nama, zatvori oči, ne bušatni, da zauvijek sa mnom bi letjela. Otvoji se, propusti zemaljske miline, jer ljubavi tamo je premalo. Pruži ruku sa mnom, zamisli visine i vjeruj mi, bit će nam dovoljno. Poludi kao ja u visinama, zatvori oči i ne bušatni, da zauvijek sa mnom bi letjela. Poludi kao ja nama, zatvori oči, ne bušatni, da zauvijek sa mnom bi letjela. Pošto se još nisu svi vratili, pričekat ćemo ih kroz još jednu pjesmu, a to je Da sam ja netko od Indeksa.
da sam ja netko, pozvao bi sve dječake, dao bi im igračke i pustio ih da se cijeli dan igraju igre. Radili bi divne stvari, prekratki bi bili dani, voljeli bi svoje škole đaci, da sam ja netko. Svim majkama bi izbrisao bore, učinio da očevi vole. Davno ljubav da im vrate i da mirno žive svoje sate. Da sam ja netko, ne bi ljudi život proklinjali, sve bi ruže ženi pokladali. Kako bi se živjelo i kako bi se voljelo i kako bi dobro bila. Kako bi se živjelo i kako bi se voljelo i kako bi dobro bila. Da sam ja netko, svim majkama bi izbrisao bore, učinio da očevi vole. Davnu ljubav da im vrate i da mirno žive svoje sate. Da sam ja netko, ne bi ljudi život proklinjali, sve bi ruže ženi poklanjali. Kako bi se živjelo i kako bi se voljelo i kako bi dobro bilo. Kako bi se živjelo i kako bi se voljelo i kako bi dobro bilo. Da sam ja netko. Pošto su se prva tri tima vratila, možemo proglasiti pobjednike. Želimo čestitati na trećem mjestu Noli Vidović i Anji Vukalović. Molimo dođite do stola po nagrade. Zatim na drugom mjestu čestitamo Patriciji Mikaci i Emiliji Kukec. Dođite do stola. I napokon, prvo mjesto su osvojili Olivera Rak i Teen Vuk. Molimo dođite do stola. Teen Špoljarić, no. Dok čekamo da crtači nacrtaju i žiri ocjeni, možemo i dalje slušati glazbu od naših pjevača i umjetnika. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji pune šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena, puno plodova
koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli. Zaspao bi sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bi nikada. Neka vrijeme sada broj svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Toči, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji pune šećera. Dođi i ostani, nudim ti suze ko pisere, moje namjere još su uvijek iskrene. Zaspao bi sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bi nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Zaspao bi sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bi nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Naši crtači su gotovi, pa ajmo da vidimo kako je to prošlo. Evo, mi smo po svojim kriterijima ocijenile jaja i ocjenjivale smo urednost, kreativnost, dovršenost i da li su koristili motive i boje koje smo im zadali. S tim možemo proglasiti da je pobjednik osoba koja je oslikala ovo jaje. Molimo da ta osoba dođe. Čestitamo pobjednici i svim drugima koji su sudjelovali. Pobjednik će dobiti svoju nagradu. Hvala svim natjecateljima, a i publici na ovom divnom druženju. Nadamo se da ste se zabavili jednako koliko i mi, te da ćete nam se u budućnosti pridružiti u drugim aktivnostima. I još želimo zahvaliti organizatorima, Nesi Cjeglec, Jani Levanček i voditeljima Dori Furjan i Reju Somođiju. Lijep ostatak dana, sretan Uskrs i zabavni praznici želimo vam svima.